Inkubatori su potrebni struje ili gorivo jer bez agregata ne mogu raditi. Zato se borimo za isporuke goriva Gazi. Posjetila sam jednu bolnicu u Han Yunisu čiji su inkubatori u funkciji, u njima su bebe zbrinute. Naravno, ljekari se pripremaju za slučaj da ostanu bez struje ili goriva i veoma su zabrinuti zbog te mogućnosti. Odgovor je da Gaza dobije gorivo kako bi se napajale ne samo bolnice, nego i bitni pogoni poput centara za prečišćavanje vode. Gorivo je potrebno i nama, za vozila, kako bi se UNICEF i druge humanitarne organizacije mogli kretati i pomagati ljudima. Dakle, isporuke goriva su apsolutni prioritet. Jučer sam bila na prijelazu Rafah. Vidjela sam dugi niz kamiona. Mnogo toga ulazi u pojas Gaze, ali potrebno je povećavati količinu pomoći i ubrzati isporuke. To je još jedna stvar koju UNICEF zagovara. Mnogo je humanitarnih organizacija čije osoblje u Rafahu, osoblje koje pokušava biti od pomoći, koje čini sve što može da pošalje pomoć u Gazu. UN, UNICEF, Svjetski program za hranu, organizacije iz brojnih zemalja, svi pokušavaju nešto učiniti u ovoj teškoj situaciji, pokrenuti stvari na terenu. Mislim da je na tom frontu postignut određen napredak, ali moramo se nastaviti boriti za više od ovoga. Stvari se u Rafahu sporo odvijaju. Sama sam to jučer vidjela. Trebalo nam je dugo da uđemo u Gazu i izađemo iz nje. Sve to veliki izazov, ali moramo insistirati najjače što možemo da što više humanitarne pomoći uđe u Gazu. Zato je UNICEF i pozvao na humanitarni prekid vatre, kako bismo imali više prostora za djelovanje, kako bi naše osoblje moglo sigurno ući u pojas i ljudima pružiti pomoć koju očajnički trebaju.